Treća Plenkovićeva vlada u kojoj su ovaj put i ministri iz Domovinskog pokreta puni 100 dana na vlasti. Hvale se rastom BDP-a, broja zaposlenih i mirovina. A jedan od najupečatljivijih poteza bio je upravo viđeno povećanje plaća sebi i ostalim državnim dužnosnicima. Pred vladom je vruća politička jesen, čeka ih donošenje novog, doduše suženog paketa mjera pomoći gospodarstvu i građanima, ali i rebalans proračuna zbog kojeg se od ministara tražila ušteda u resorima. Moj plan i cilj i kolega u Ministarstvu poljoprivrede bit će suziti široke programe potpora koje su preko 40-ak i fokusirati se na 5 ili 7 smjerova ili točaka gdje ćemo raditi na samodostatnosti u hrani, u proizvodnji voća, povrća, mlijeka, podizanju stočnog fonda. Svi pozitivni gospodarski trendovi iz naša prva dva mandata nastavljeni u trećem mandatu. Vidjeli smo snažan rast BDP-a, vidjeli smo rast plaća. Isto tako dostigli smo 1,75 milijuna osiguranika, ljudi koji rade dakle u Hrvatskoj. Isto tako jednako važno trend smanjenja inflacije koja nastavlja padati slijedom mjera koje smo poduzimali u svim kriznim okolnostima.